Hvaljen Isus, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici, crkva danas slavi 14. nedjelju u liturgijskoj godini, a u našim crkvama za vrijeme mise čitat će se iz Evanđelja po Luki sljedeći odlomak. U ono vrijeme odredi Isus drugih 72 učenika i posla ih dva po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je, žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Idite, evo šaljem vas kao janjce među vukove. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pijte što se kod njih nađe, ta vrijedan je radnik plaće svoje. Evo, braćo i sestre, crkva danas pred nas stavlja ovaj ulomak iz Evanđelja, gdje Isus govori žetva je velika, a radnika malo. Baš u ovo ljetno vrijeme, kad naši seljaci sa kombajnima izlaze na polje da podignu ljetinu, da saberu urod pšenice, žita, ječma, crkva pred nas stavlja razmišljanje o žetvi onoj duhovnoj. I kaže Isus, žetva je velika, a radnika malo. Evo, ove godine naš grad Zaprešić dobio je trojicu novih radnika u gospodnjoj žetvi. Po prvi puta u povijesti našega grada, u povijesti Zaprešića kao naselja, se slavila ne jedna, nego tri mlade mise. Trojica mladića koji su odrasli u Zaprešiću, koji su ovdje stasali, poslali su svećenici ovoga lipnja 2016. i nakon ređenja u svojim rodnim župama slavili su mlade mise. Evo, to je isto odgovor gospodina na naše molitve da pošalje radnike u žetvu svoju. I mi molimo, kaže Isus, molite gospodina da pošalje radnike. I mi nastavimo moliti na tu nakanu da gospodin blagoslovi svoj narod i da mu pošalje dobrih i svetih svećenika. I molimo za naše svećenike, kako jednom neko reče, kada bismo molili za naše svećenike koliko ih ogovaramo, bili bi to sveti ljudi. Pa evo, trudimo se puno više moliti, a puno manje tražiti njihove mane nedostatke i puno manje tražiti ono što nas možda kod njih sablažnjava ili nam se ne sviđa. Sa ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.